Šta misliš zašto pojedinci ne vole Thompsona? A jedino što mogu je reći da su domoljublje prozvali fašizam. Pa mislim da nisu dovoljno načitani, da ne znaju dovoljno dobro hrvatsku povijest, da bi razumjeli zbog čega smo se mi ovdje danas svi okupili. Pa ne vole ga zato što govori istinu, a istina ne paše većima, tako da zbog toga ja mislim da je to jedini razlog. A gle, to su iz nekih političkih razloga što nas trenutno ne zanima. Mi smo tu radi domovine, radi ljubavi, radi vjere, radi nade i baš nas briga za drugo. Nisam sigurna i što god da kažem sigurno će uvijek nekoga trigerirat, ali ne znam, mi ga volimo, šta znam, nadam se da drugi nemaju problem sa tim što ga ovoliko ljudi voli. Pa ne znam, vjerojatno imaju neki problem. Mi koji ga volimo nemamo taj problem. Mi smo hrvatski domoljubi, volimo hrvatske pjesme. On pjeva o Domovinskom ratu, pjeva o našim veličanstvenim pobjedama u Domovinskom ratu i o Bogu, o čovjeku, o obitelji. I to su one vrijednosti koji svaki Hrvat i katolik gaji.